Nakon najave predsjedničke kandidature, Milan Brglez odstupio je s mjesta predsjednika Šahovskog saveza Slovenije. Zbog kasnog ulaska u kampanju, zastupniku socijaldemokrata u Europskom parlamentu bit će potrebna i spretnost iz brzopoteznog šaha. Prije svega, političar treba znati predvidjeti sljedeći potez, treba otvoriti partiju na način da je uopće moguće raditi u nastavku. Mislim da sam to do sad naučio, a volim vidjeti političare koji su sposobni razmišljati nekoliko koraka unaprijed. Izborni slogan bivšeg predsjednika slovenskog parlamenta, koga predlažu dvije stranke vladajuće koalicije, jest odgovorno. Moja ključna poruka je da je situacija takva da trebamo odgovornog predsjednika koji će razumjeti unutrašnju i vanjsku politiku i da će napraviti sve što je potrebno za stabilnost države i mir u svijetu. Premijer Robert Golob vjeruje u Brglezovu pobjedu. Treba nam zrela osoba, neko ko će nastaviti uspješan rad dosadašnjeg predsjednika Boruta Pahora u međunarodnoj politici. Vjerujem da je Milan Brglez pravi kandidat za to. Brglez cijeni savjete Sonje Lokar, iskusne članice socijaldemokrata, koje se dio javnosti sjeća s posljednjeg kongresa jugoslovenskih komunista, kada je sa slovenskom delegacijom u suzama napustila dvoranu Beogradskog Sava centra. Njegova moć nije u tim da bi bio ušić. Njegova moć ne dolazi iz popularnih stavova, nego iz njegovog dosadašnjeg rada. Ako će ljudi ovo uzeti u obzir, onda mislim da neće pogriješiti. Mislim da ne bodo zgrišili pri izbiru. Ipak, dio birača, osim o Brglezu, razmišlja i o njegovoj suparnici na lijevom centru, odvjetnici Nataši Pirc-Musar. Moguće bi njoj zato... Ne znam, možda bih birala nju jer je žena ili njega jer ima više političkog iskustva. Nisam još odlučila. Ne vem, še. Mislim da je apsolutno najkvalifikovaniji od kandidata koji imaju šansu biti izabrani. Ima iskustvo i poznaje i politiku izvan Slovenije, dakle u Europskoj uniji, što je za malu državu od ključne važnosti. Brglezova prednost su državnički imidž u javnosti i principijelni stavovi, smatra analitičar Andraž Zorko. S druge strane, zbog kasnog ulaska u kampanju, oštro je nastupio protiv suparnice na lijevom centru. Mislim da je to pogrešan pristup jer ako se nastavi takva negativna kampanja jednog protiv drugog, oboje će gubiti podršku, a dobitnik će biti kandidat desnice Anže Logar. Ako bi se takmičili na način da oboje dobiju nove birače, u nekom trenutku možda bi bio upitan i Logarov ulazak u drugi krug. U drugoj etapi super izborne godine rezultat Milana Brgleza biti će i važan test za dvije stranke vladajuće koalicije pred lokalne izbore krajem novembra. Gašper Lubej, Al Jazeera, Ljubljana.